Jose Manuel najstariji je od šestorice sinova obitelji Martinez. Nadimkom David zovu ga čak i roditelji. Rođen je u Igeju, gradiću na istočnoj obali Dominikanske republike. Samo je nekoliko puta bio u glavnom gradu Santo Domingo, ali u svoje 24 godine nikada nije napustio Dominikansku republiku. Do you like living here? Yeah, I love it. It's the best. I don't want to go anywhere else. What is so great about it? Oh, the people, a lot of people every day, and the Caribbean is great, you know. Kada smo mu rekli da mi u Hrvatskoj razlikujemo zimsku od ljetne odjeće, David se šokirao. U Dominikanskoj republici naime uvijek je ljeto. Dominikanci razlikuju samo sušna, kišna i monsunska razdoblja. No temperatura tek u prosincu pada ispod 25 stupnjeva. Prije 5 stoljeća, kada je sa svoja tri broda pristao na obalu današnje Dominikanske republike, Kolumbo ga je nazvao najljepšim otokom na svijetu. Bio je to prvi korak pri otkrivanju novog svijeta. Prvi stanovnici otoka Hispanjole bila su razna amazonska plemena. Posljednja i najnaprednija bila su plemena Taino i Aravak, koja su nakon Kolumbova otkrića porobljena i uskoro istrebljena. Tada su osvajači zbog nedostatka radne snage počeli uvoziti na stotine tisuća afričkih robova. Povijesni događaji koji su potom uslijedili razjašnjavaju zašto je ova lutka glavni dominikanski simbol. Ona nema lice, samo crnu ili bijelu boju kože. Crte lica nekadašnjih domorodaca Tainosa prepoznaćete tek od rijetkih otočana. Naime, današnja populacija potomci su afričkih robova i francuskih i španjolskih osvajača. Doesn't matter where your father coming from, so if you're born in the island, you have to the right to be Dominican. Iako je završio samo dva razreda osnovne škole, David dobro govori engleski. Naučio ga je, kaže, u proteklih 7 godina radeći na štandu sa suvenirima. No David čita i Šekspira i religiozne knjige. I think that I'm going to study again. I want to finish, you know. I need to find a better job for make more money, so I'm going to finish. Sudeći prema prvom dojmu, Dominikanci su praktičan narod. Siromašni, ali sretni. Ne jure na sastanke, rade točno onoliko koliko im je potrebno za život. Sijesta je rezervirana od 12 do 14 sati. Tada se svi odmaraju. Kuće ne zaključavaju, jer nikada ne znaju kada će susjedu nešto zatrebati. But you know something, the most of the people to come to this house is a friend of my brother or my father, so no problem. Sometimes they come people that I don't know. But that's okay to me. That's okay to me, no problem. Ovo je prizor koji redovito šokira strance. Međutim, svinjska glava je na prodaju, kao i meso koje slobodno visi na konopcu. Mesnice nemaju hladnjače, što stanovnicima ne smeta. Znaju da ga treba kupiti čim osvane na konopcu. Čim ugledaju stranca, djeca očekuju pokoji dolar ili barem slatkiš. Motori su taksi. Ovdje se zarađuje na razne načine. This is strong Lariman. This is one of the best strong Dominican Republic. We can make $200 a month, $250, sometimes $400, no more than that. Prilično slaba zarada možda je razlog što se rijetko žene. Većina ih živi u izvanbračnoj zajednici. David je svoju, kako kaže, bivšu suprugu upoznao kada je imao 17 godina. Odmah su počeli živjeti zajedno. Njihov trogodišnji sin sada živi s majkom. The problem is I'm a party guy, so sometimes coming in too late in the night. Let's start the problem. You see, the women here are very jealous, and when you go out, they think you're looking for more than other women. So. Were you? Sometimes yes, yeah, sometimes no. Don't worry, we're gonna get together again. You're sure of it? I'm sure. Škola u dominikanskom društvu nije važna. Osigurati egzistenciju svoje obitelji na prvom je mjestu, a tu turizam igra vrlo važnu ulogu. Kolumbovi grijesi i kolonijalizam europskom su svijetu oprošteni. Oni se za turiste bore na sve moguće načine.
U glavnom gradu Santo Domingo dio obavezne turističke ture su kuća obitelji Kolumbo i katedrala s navodnim ostacima Kristofera Kolumba. Columbus's remains are in the Dominican Republic. The thing is, Spain claims that they have it in Sevilla. Naime, tijela Kristofera Kolumba i njegova brata Bartolomea bila su pohranjena u Dominikanskoj katedrali jedno do drugoga. Španjolci su Kristoferovo odlučili prebaciti u Sevilju, no Dominikanci tvrde da su se zabunili i uzeli pogrešno Bartolomeovo. He said that in his testament he decided to be buried in the Caribbean in the Dominican Republic. Od Europljana su naslijedili kršćanstvo, od raznih afričkih naroda vudu. Ta je vjera u Europi obavijena velom tajne, no mi smo je demistificirali. U sljedećem nastavku putovanja kroz Dominikansku Republiku ne propustite pogledati ekskluzivne snimke vudu rituala.